Ja vas sve skupa još jednom pozdravljam, hvala što ste došli, želim večeras da se veselimo, da na trenutak malo zaboravimo na neke probleme, hvala našim umirovljenicima koji su se pojavili, i oni malo stariji i ovi malo mlađi. Svoje osobno ime, u ime izvršnog odbora, podružnice izvršnog odbora predsjedništva, ja svima želim sretan Božić, želim uspješnu novu godinu, sreće, zdravlja, veselja. A sad bi molio kolegu Skakića. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođu kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanje daj nam danas i otpusti nam na duge naše, kako je i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mariju, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i u času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bi jaše na početku, tako i sada i vastavi i vijeke i ova Ana. Gospodine, blagoslovi nas, ime Tvoje darove, koje ćemo primiti i blagovati u Kristu, Gospodinu našem. Amen. U ime Oca, Sina i Duha Svetog. Amerika čuva, i ona je, posadaca puna, posadaca puna.
srce naše duže, koga žica na tabuli puše. Pa mi smo momci veseli, srce naše duže, koga žica na tabuli puše. I odloženo kapiju, manj srce naša, evo mene i moji pajdaša. Odloženo kapiju, manj srce naša, a kad se kući vraćamo, probudimo bijegle, cijelu kute krijesnice u svijetle. A kad se kući vraćamo, probudimo bijegle, cijeli kute, oči nam se svijetle. I odloženo ja piju, malam se oče naša, evo mene i moj pajdaša. Odloženo ja piju, malam se oče naša, evo ova mojih tamburaša. I donesi na piju, neka čaše zveće, barem pisma šokačka poteče. Thank you.
sreća sa Bogom i vjerujte. Živi, živi, da bi će kadela, bile duši, loše mi se sprema. Nije nekaj se zna, neću li ti koga star, koje živi, ne voli mi star. Pa kaže ovako. Kad mi padne šešir na čelo, pa izmjeri cestu kroz selo, sa mnom ide poljska vesa. Kad me krši, thank you.
tebe dobro za nas. Nisu sve što su bile, sve su sebe radostoje, i kako ste za nas. Svijete se na ponosu dana, karijera usta u Boga stane. Sve smo mogli, sve smo smjeli, i bili smo što smo htjeli. Ej, prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi, jeste se umorili, jesu li nas trebali, je nas vrijeme kazino. Ej, prijatelji, kako ste mi na nas? Kažite mi, jeste li se umorili? Jesu li nas predali? Thank you.
dušu. Jesi li za biće, jesam da, nego šta, malo odmorite, jedna pauzica.